Kako ste vidjeli prekrasnim modelima, djevojkama i ženama koje su željele sudjelovati u ovom projektu kojem veličamo ljepotu žene i ženstvenosti. Pokušaj uvijek postoji u samome aktu stvaranja. Također da mislim da taj spoj fotografije i slikarstva i naših cijeljenih dama koji su putovali i bliske heroine. Osjećamo jedan novi život u gradu. Taj život se upravo rađa i ovom izložbom. Žene. Žene kao vječita ljudska inspiracija. Žene kao prezentacija žrtve, stvaralaštva, odricanja, davanja sebe za drugog. Thank you.